Nepravde. Bog je nekom podario da bude dobar radnik, a nekom dobar govornik. Rijetki su oni koji posjeduju i jedno i drugo. I meni je bliža prva solucija, jer da imam govornički gard, bavio bi se visokom politikom. Ipak, kao povjerenik sindikata zajedno sa vama, moramo izreći naša razmišljanja i neslaganja. Od 9% za 2/3 službenika, a 1/3 službenika i namještenika ostala je zakinuta. Da je tako, tada bilo mudrosti, razboritosti i razumijevanja za probleme, trebalo je svima povećati za 9%. O povećanju od 9% nije polučila rezultate, jer mnoge zapisničarke, kao i ostali službenici i namještenici, napuštaju svoja radna mjesta zbog malog dohotka i traže bolja radna mjesta ili odlaze u inozemstvo. Da li je to baš tako? Nije. Da li uštede idu na radna mjesta gdje plaća nije niti 4000 kuna? Tako idu na pozicije gdje su plaće puno, puno veće. Gdje je naš rad potplaćen. Državni zavod za statistiku iznosi podatke o prosječnoj plaći u RH za mjesec ožujak 2022. koji iznosi 7607 kuna. A plaća ovdje u pravosuđu je točno 3977,54 kune sa 20 godina radnog staža. Minimalna plaća u Republici Hrvatskoj je 3750 kuna, pa sami vidite, odnosno oni koji bi trebali to vidjeti, koliko smo udaljeni, odnosno blizu minimalcu, a daleko od prosječne plaće. Nezadovoljni sa svojim plaćama je i naša policija. Mi u sudstvu, pa nas interesira tko to ima visoke plaće. A veliki je čovjek onaj koji zadovoljava tri kriterija. Spreman drugoga saslušati, spreman drugom pomoći i spreman drugom reći oprosti. Nakon ovog našeg prosvjeda, nadamo se da će se pojaviti čovjek, ozbiljno nas shvatiti, saslušati nas, pomoći da se ovaj problem riješi i reći, oprostite, stvarno nije u redu da smo oko 5000 službenika povećali plaću za 9%, a manje, a oko 2000 službenika i namještenika nismo i da to treba ispraviti odmah. Ova 4% koji su nam sad dali, što je to? Pa da nam povećaju plaću 15-20%, to je opet ništa kad su cijene i životni standard otišle u visine. Dragi prijatelji, kolegice i kolege, budimo zajedno. Ima ona jedna od Kambi, čini mi se, da pjeva. Budimo skupa. A pjesma, refren, do pobjede, do pobjede, do pobjede će samo oni hrabri, do pobjede.
ispravljanje nepravde. Za nas nema zelenog svjetla od toga 1070 na plaću između 3 i 4000 kuna. Da ste vi da volite da vi da vas.